Uređenje blagovaonice ovog stana pratili smo u jednoj od prijašnjih epizoda, a danas nastavljamo s uređenjem. Na redu je dnevni boravak. Kao i u ostatku stana zamijenit ćemo podove i stolariju, a potom osmisliti novi raspored i stil uređenja. Kako bismo osigurali veći broj sjedećih mjesta, a ujedno ostavili otvoreni prostor za izlazak na lođu, u kuću ćemo smjestiti kutnu garnituru, a zid nasuprot iskoristili smo za smještanje TV jedinice sa ormarićem. Poigrat ćemo se zidom iza sofe. Izradit ćemo gips kartonsku oblogu, gdje ćemo smjestiti indirektnu rasvjetu. Zid iza obloge obojit ćemo u specijalnu jub srebrnu boju, a oblogu ukrasiti tapetom. Dok su u tijeku grubi radovi, krećemo u odabir novog namještaja. Svaka garnitura može se prilagoditi željama i potrebama klijenta, može birati različite materijale, boje, dimenzije i funkcije. Nakon što klijent odabere željenu garnituru, mi vršimo dostavu i montažu. Gorane, meni izgleda ovo super, ali tu još ide druga ruka, ali tako? Da. Ok, ja idem, a ti završi, pa se vidimo, može. Zid s oblogom u potpunosti je gotov. Indirektna rasvjeta iza zida prekrivenog tapetom dodatno će istaknuti srebrnu nijansu koja se provlači kroz detalje cijelim stanom. A cvjetna tapeta tek će doći do izražaja kada vam dođu ostali komadi namještaja. Tamna sofa bit će jedini akcent u svjetlom i prozračnom prostoru. Za konačni izgled i toplinu doma potreba nam je još tepih i nekoliko jastučića. Odabrali smo i diskretne stoliće kako bismo zadržali temu uređenja stana. Sivi tonovi stopljeni su kroz razne nijanse i materijale s daškom luksuza. Uređenje gdje koristite slične tonove vrlo jednostavno možete postići luksuzniji izgled prostora. Korištenjem sitnih detalja u srebrnoj i zlatnoj boji, odabir boje naravno ovisi o dominantnim tonovima u stanu, postižete taj upravo decentan luksuzan izgled. Dnevni boravak i blagovaonica spremni su za useljenje. Prostor djeluje skladno i otmjeno, a istovremeno je topao i ugodan za boravak. Nekoliko pomno odabranih detalja, jednostavna paleta boja i malo kreativnosti dovoljni su za stvaranje suptilne i luksuzne atmosfere. Thank you.